Jesensko zasjedanje Sabora, možda malo burnije nego što smo očekivali ili priželjkivali, ali mislim da su neke stvari koje su se dogodile tijekom ovog jesenskog zasjedanja vrijedne da o njima i vrlo konkretno progovorimo. Svakako, naravno, da je nešto u fokusu, pogotovo danas, rasprava oko zakona o borbi protiv zaraznih bolesti, ali isto tako imamo i neke druge stvari kojih se treba prisjetiti. Jedna je svakako zakon o obnovi i sve ono što se oko toga događalo, kulminiralo ostavkom gospodina Vanđelića. Imamo i zakon kojeg je kolega Arsen Bauk vrlo dobro preimenovao u zakon o sprječavanju povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, zakon o proračunu kojim se uvodi lažna transparentnost samo kao mazanje građana u oči. Međutim, kao što sam rekao, fokus, pogotovo fokus današnjeg dana, je zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti i cijeli cirkus koji se oko njega događa. Ono što smatram najvažnijim u tome je ponoviti. Prije gotovo 2 godine kada je pandemija oko korone počinjala, vlada je pozvala oporbene stranke da bi s njima razgovarala i dogovorila način kako ćemo se suočiti sa zaraznom bolešću, kako ćemo se suočiti sa pandemijom, kako ćemo se suočiti sa zdravstvenom krizom. I da se takva politika nastavila, uvjeren sam da bi Hrvatska danas imala daleko bolje rezultate u borbi sa zaraznom bolešću. S jedne strane, mi danas imamo gotovo 12.000 mrtvih, a s druge strane imamo ekonomske pokazatelje koji, bez obzira na ono što Plenković i njegova bulumenta tvrdila, nisu bajni. Dapače, loši su. Hrvatska se niti ekonomski, niti zdravstveno nije sa zaraznom bolešću uspjela suočiti na način koji je trebao. Naša procijepljenost je među najnižima u Europi. Posljedica toga je širenje bolesti, nažalost, posljedica toga su i smrtni slučajevi. I zato opetovano pozivamo vladu. Bez obzira što svakoga dana gubimo vrijeme, ali važnije od toga gubimo ljude, gubimo ljudske živote, još uvijek je moguće neke stvari odraditi drugačije. Još uvijek je moguće razgovarati, još uvijek je moguće naći način kako ćemo ljudima objasniti zašto je potrebno cijepiti se, zašto je potrebno zaštititi se. Još uvijek je moguće naći način da odluke donosimo tako da budu razumne. A ne da nikome u ovom trenutku nije jasno zbog čega COVID potvrde vrijede za knjižnice, a ne vrijede za kafiće, pa makar se i knjižnica i kafić nalazili u istoj zgradi. I upravo zato smo danas morali reagirati, upravo zato smo danas morali još jednom tražiti da se ovakav zakon i mjere koje se odnose na borbu protiv pandemije, kada zalaze u sferu onih ograničenja koja u normalnim okolnostima ne bi bila uobičajena, pa niti prihvatljiva, da se takve mjere moraju donositi dvotrećinskom većinom. Međutim, vlada je to odbila. Vladajući su to odbili i u stvari time su još jednom preuzeli na sebe i isključivo na sebe odgovornost za to što će brojke mrtvih i dalje rasti, što će brojke onih koje su na respiratoru, kisiku, u bolnicama i dalje biti visoke, koji će odgovarati i za to što oni koji pate od drugih bolesti, dijabetesa, kardiovaskularnih bolesti, raka, neće moći dobiti adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Hrvatskom se za vrijeme korone i ove pandemije ne samo moglo, moralo upravljati bolje. A Plenković je to odbio, isključivo i jedino zbog vlastite tvrdoglavosti, bahatosti i u stvari gesla svoje vladavine, mogu što hoću. Evo tu ću stati i naravno, ukoliko imate pitanja, na njih odgovoriti.